Pozdrav dragi prijatelji i dobro mi došli na kanal Kočevska dolina. Danas vas vodim u jedno manje, ali veoma zanimljivo selo, Tolovići. Smješteno nedaleko od Viteza, kroz ovaj video zavirit ćemo u njegovu svakodnevnicu, prirodu i ono što ovo mjesto čini posebnim. Ako volite mirna bosanska sela, ostanite uz mene i krećemo. Put ka Tolovićima vodi kroz predivnu, bujnu bosansku prirodu. Gdje god da pogledate, zelenilo, brda i mir. Kao da čovjek ulazi u neki skriveni svijet. Iako je ovo selo zapravo vrlo blizu grada Viteza, ali ta blizina ne oduzima mu onu ljepotu zabačenosti, onu tišinu i spornost koje je danas rijetko gdje možete pronaći. Ulazim u selo koje na prvi pogled izgleda skromno, ali ima onu posebnu toplinu. Prve kuće na koje nailazim djeluju kao da su stajale desetljećima, kao da čuvaju neku staru priču koje vrijeme pokušava zaboraviti, ali ljudi još uvijek pričaju. Ovdje se miješaju slike života i odlaska. Neke kuće su zaključane, dvorišta zarasla, ali i dalje stoje uspravno i prkosno, kao da čekaju nekog da im se vrati. U njihovim zidovima sigurno još odzvanjaju glasovi djetinjstva, pjesme sa avlija i šapat staraca pod lipom. A onda negdje između tišine i prošlosti ljudi. Rijetki ali prisutni, mirni, skromni i nasmijani. Oni što nisu otišli, što su ostali ovdje gdje se dani još uvijek mjeri po suncu i vremenu ručka, a ne po rasporedima i rokovima. I kad se popnete malo iznad sela, pogled puca prema dolini i tek tada shvatite Tolovići nisu u zabiti. Oni su samo sačuvani od buke, od žurbe, od zaborava i upravo to ih čini posebnima. Nastavljam lagano kroz selo, sa osjećajem kao da prolazim nečijom uspomenom. Ovdje se ne snima samo prostor, ovdje se snima i duša sela. Iako Tolovići nisu napušteni, broj onih koji ovdje žive sigurno nije veliki. Tišina koja vlada između kuća, rijetki automobili i pokoji dim koji se uzdiže iz dimnjaka govore više od bilo koje statistike. Oni koji su ostali žive skromno i mirno, kao da su u nekom paralelnom vremenu, daleko od gradske gužve, ali blizu srca. I upravo ta tišina i prisutnost života daju ovom selu jednu posebnu težinu. Osjećaj da još postoji nada, da se ovdje još uvijek čuva ono što mnogi zaboravljaju. U Tolovićima nećete vidjeti gužvu ni užurbanost. Ovdje dani prolaze tiho, ali nisu prazne. Ovdje svaki korak je usmjeren, svaka riječ ima težinu, a svaka kuća ima svoju priču. Možda ovo selo nije iz razglednice, ali jeste selo iz duše i upravo zbog toga ga vrijedi snimiti, obići i zapamtiti. I ono što me posebno raduje dok prolazim kroz Toloviće jeste taj trud. Ovdje se ljudi još uvijek bore da očuvaju ono što im je ostalo. Imanja su uređena, dvorišta čista, trava pokošena. Sve odiše jednim tihim ponosom, kao da žele poručiti, možda nas je malo, ali mi nismo odustali. To su oni mali znaci života koje lako predvidimo, ali koji znače sve. Jer nije dovoljno samo živjeti negdje, treba znati to mjesto voljeti, a ovdje se to vidi na svakom kutku. Ništa ovdje nije raskošno, ali je sa dušom, jer ono što se ovdje gradi i čuva ne mjeri se novcem, već poštovanjem prema zemlji, prema prošlosti i prema onima koji dolaze poslije. I možda Tolovići nemaju mnogo stanovnika, možda su tihi i povučeni, ali imaju nešto dragocjeno, osjećaj doma, a to je danas više nego ikada rijetkost. Nakon kratke vožnje vraćam se do jedne raskrsnice jer Tolovići nisu jedna ulica, jedno srce
već su podijeljeni u dva dijela i sada ulazim u onaj drugi, mirniji, još tiši dio sela. U daljini se nazire džamija, pokoja kuća i sve djeluje kao da je vrijeme ovdje stalo. Selo nije veliko, ali ima svoju posebnu tišinu koja ne guši, već umiruje. Dok se približavam tom dijelu sela, sve je nekako usporeno. Nema žurbe, nema buke, samo povjetarac, cvrkut ptica i pokoji pas koji lenjo promatra cestu. A zanimljivo je, samo dan ranije bio sam u selu Kopice kod Maglaja. Tamo je sve brujalo od života, dječji glasovi, traktori, ljudi na svakom koraku. A ovdje samo nekoliko kilometara od Viteza potpuna suprotnost, kao da sam prešao iz stvarnog u san, iz buke u tišinu, iz sadašnjosti u uspomenu. I možda baš u toj tišini leži i čar ovoga sela. Ne treba svaki kraj da bruji, nekima jednostavno priliči da šapuću, a Tolovići, oni šapuću najljepše priče. Ulazim sad u ove uske, zavojite ulice i ne mogu da ne pomislim kako bi ovdje današnji brzi način života uopće mogao funkcionisati. Put je toliko uzak, jedva da ima mjesta za jedno vozilo, a opet, upravo u toj jednostavnosti krije se ona tiha ljepota koju više niko i ne traži. Prolazim pored džamije, velika je sa visokim i ponosnim minaretom, ali i sa malim brojem ljudi koji dolaze. Nekad je tu vjerovatno bilo puno više koraka, više glasova i više života. I tako to obično ide. Kažu, ne mogu ovdje više, idem dalje, bit će mi bolje. I odu. A onda prođu godine i život. I dok trče za nečim što ni sami ne poznaju, ni ne primijete da im mladost, osmijeh i radost ostanu baš ovdje. Na ovom uskom putu ispod ove džamije, pod ovim krovovima gdje su odrasli. A kad se jednom poželi svega toga, već bude kasno. Onda ostane samo čežnja i tuga i ona misao koju niko ne kaže na glas. Da smo otišli od nečeg što je zapravo bilo najbliže sreći. Polako se okrećem i napuštam i ovaj dio sela. I kao i svaki put, nešto ostaje. Uspomene, mirisi, pogledi i tišina. Sve to sada ostaje ovdje, ali i u ovom videu da se ne zaboravi. Jer neka od ovih sela možda više nemaju škole, trgovine ni pune avlije, ali još uvijek imaju dušu, a ta duša zavisi i od nas, da je čujemo, snimimo i podijelimo. Zato, ako vam se svidjela ova priča i ovo selo, podijelite video sa svojim prijateljima, neka i Tolovići dobiju svoje mjesto na mapi sjećanja. Možda nekome ovo selo znači sve, a ovim snimkom čuvamo ga bar na ovaj način od zaborava. Hvala vam što ste bili sa mnom i danas u ovom videu i vidimo se u nekom narednom selu. Veliki pozdrav i svako dobro vam želim.